Pored poznatih javnih osoba i hrvatskih estradnih zvijezda, u akciju Maestral na snigu uključili su se i donatori Širokog srca. Bio je to nezaboravan doživljaj za 60 štićenika dječjeg doma. U domu se već 2,5 godine, ja vam izletam reći dobro došao, nisam bila nikad baš na snijegu sa, da sam se skijala ili sanka ili što tako nešto. I prvi put u povijesti ustanove su naše bebice na snijegu. Velika većina djece prvi put u kontaktu uopće sa snijegom, tako da je uzbuđenje bilo ogromno. A statni brojevi za humanitarnu skijašku utrku, zvijezde i prijatelji za Maestral na snijegu, kupovali su se i na licu mjesta. Došli smo tu da bi napravili to jedno humanitarno takmičenje u stilu što ja znam, eto, neka pomoć je djeci i to je to. Pa eto, baš da probamo, vidimo malo kako stojimo, kako stoje drugi za gušt. Kupnjom dva broja akciju za nezbrinutu djecu podržala je i lokalna nevladina organizacija. Mi smo htjeli možda napraviti nešto više, ali zadnji tren smo saznali za ovu akciju. Evo, nekakav mali doprinos od udruge žena Kupreške i nadamo se nekakvoj budućoj suradnji. Da se s djecom u splitskom domu doista radi, pokazuje i to što trenutačno 7 štićenika pod vodstvom 2 odgojitelja boravi na skijalištu na Pohorju, gdje ih je ugostio slovenski dječji dom.